Drage tragačice, dragi tragači, dobrodošli na još jedan sat hrvatskoga jezika. Za današnji rad treba će ti tvoja početnica tragu riječi, pa te molim da ju pripremiš. Poslušaj na početku jednu zagonetku koja će ti otkriti o čemu ćemo danas razgovarati na satu hrvatskoga jezika. Iz visine gusto pada, nikad padom ne nastrada. A kad toplo sunce svane, rastopi se i nestane. Jesi li pažljivo slušao ili slušala zagonetku? Znaš li već rješenje? Što bi to moglo padati iz visine, a pri tome nikada ne nastradati? Što je to što se otopi i nestane čim svane sunce? Vjerujem da sada već znaš da je odgovor zagonetke snijeg. A snijeg je ujedno i odgovor naslova naše današnje lekcije. Što pada zimi, koja se nalazi u početnici na stranicama 1.3.8 i 1.3.9. Molim te da ih sada otvoriš. Izgledaju ovako. Odlično! Sada kada si otvorio ili otvorila svoju početnicu, pogledaj malo bolje stranicu 1.3.8. Što prikazuje ilustracija na njoj? Što je prikazano bijelom bojom i različitih je oblika i veličina? To su pahuljice. A što je ispod njih prikazano plavom bojom? Prikazani su oblaci i nebo s kojeg snijeg pada. Danas ćemo pročitati pjesmu koju je napisao Stanislav Femenić, a naslov pjesme je Padaj, padaj. Udobno se smjesti i poslušaj pjesmu pažljivo. Padaj, padaj. Padaj, padaj, snježiću, vrti se u letu, samo nemoj nosić moj uzeti za metu. Padaj, padaj, snježiću, bešumno se kreći. Kapu složi bijelom snješku, da bude još veći. Nadam se da ti se pjesma svidjela. Ona govori o snijegu. Ali kako pjesnik naziva snijeg u pjesmi? Naziva ga Snježić. A kako naziva Snjegovića? Naziva ga Snješko. Što pjesnik želi da se događa kada kaže padaj, padaj, Snježiću, vrti se u letu? Pjesnik želi da snijeg nastavi padati što više. A što je ono što ne želi da se dogodi? Što znači samo nemoj nosić moj uzeti za metu? Pjesnik ne želi da mu snijeg padne na nos. Znaš li značenje riječi bešumno? To znači jako, jako tiho, tako da se ni ne čuje. Baš kao što i mi ne možemo čuti snijeg dok pada. Od čega će Snjegović imati kapu i od čega će ona biti sve veća i veća? Odgovor se krije u stihovima kapu složi bijelom snješku da bude još veći. Dakle, Snjegovićeva kapa bit će od snijega i ona će postajati sve veća i veća kako snijeg bude padao. B.
Pravo za odgovore na pitanja. Ovdje možeš kasnije nacrtati na što će se spustiti snježne pahulje. To može biti bilo što što zamisliš. Kuće i krovovi, šuma, grad, selo ili nešto sasvim drugačije. Prijeđimo sada na stranicu 139 gdje ćemo zajedno riješiti nekoliko zadataka. Poslušaj uputu prvog zadatka. Uvrsti riječi koje odgovaraju nacrtanim pravokutnicima i kvadratima. Ovdje možeš vidjeti kako je to već napravljeno za riječ led. Riječ led ima tri slova i zato odgovara na ovo mjesto. Primijeti da su za slova koja pišemo kroz jedan red crtovlja pripremljeni kvadrati, a za slova koja pišemo kroz dva reda crtovlja pripremljeni su pravokutnici, pa ćemo i mi tako popunjavati. Potražimo sada zajedno mjesto gdje ćemo napisati sljedeću riječ. Najprije je pročitaj. Sljedeća riječ je skije. Koliko ona ima slova? Ima pet slova. Dakle, sada potraži mjesto gdje se nalazi pet kvadrata ili pet pravokutnika. Tako je, to mjesto se nalazi ovdje i tu ćemo upisati riječ skije. S, K, I, J, E. Pročitaj sada sljedeću riječ. Sljedeća riječ je hladno. Koliko ona ima slova? Ima šest slova. Sada imamo dva mjesta koja imaju šest kvadrata ili šest pravokutnika. Ali pogledaj još jednom riječ hladno i procijeni koliko će pravokutnika trebati za nju, odnosno koliko slova u njoj pišemo kroz dva reda crtovlja. Trebat će tri pravokutnika za slovo H, L i D. I jedan pravokutnik će biti odmah na početku. Vjerujem da sada već znaš da ćemo ovdje pisati riječ hladno. H, L, A, D, N, O. Hladno. I na kraju nam je preostala posljednja riječ. Pročitaj ju. Posljednja riječ je snijeg. Nju ćemo napisati na posljednje prazno mjesto u zadatku. S, N, I, J, E, G. Snijeg. Bravo za uspješno riješeni zadatak. Riješimo zajedno i sljedeći zadatak. Čitaj rečenice i kratko odgovori na pitanja. Pa pročitajmo zadane rečenice. Skije su lijepe. Led je na dvorištu. Sada ćemo odgovoriti na pitanja kratkim odgovorima. Kada budeš pisao ili pisala odgovor, ne zaboravi da početak rečenice pišemo velikim početnim slovom i da se na kraju rečenice nalazi točka. Prvo pitanje je: kakve su skije?
Ako nisi siguran ili sigurna, pročitaj još jednom prvu rečenicu. Skije su lijepe. Dakle, kakve su skije? Lijepe. Zapiši i ti ovaj odgovor u svoju početnicu. Drugo pitanje je što je lijepo? Odgovor se ponovno krije u prvoj rečenici. Što je lijepo? Kratki odgovor koji trebaš napisati je skije. Napiši ga u svoju početnicu. I posljednje pitanje je što je na dvorištu? Pročitaj još jednom drugu rečenicu ako nisi siguran ili sigurna u odgovor. Led je na dvorištu. Dakle, što je na dvorištu? Odgovor je led. Zapiši ga u svoju početnicu. Bravo za tebe! U posljednjem zadatku ćemo raditi obrnutu stvar od one u prošlom. Umjesto odgovaranja na pitanja, zadatak je smisliti pitanje na već postavljene rečenice. Sada ćemo zajedno smisliti nekoliko pitanja, a ti ih onda kasnije zapiši u svoju pisanku. Prisjeti se da kada pišemo upitne rečenice, na kraju njih dolazi znak upitnik. Pročitaj prvu rečenicu. Dijete je na ledu. Kako bi mogao ili mogla postaviti pitanje, a da se odgovor krije u ovoj rečenici? Pitanje bi moglo biti: tko je na ledu? Ali isto tako i: gdje je dijete? Pročitaj drugu rečenicu. Sve je bijelo. Razmisli kako bi postavio ili postavila pitanje na ovu rečenicu. Pitanje možeš započeti sa riječi što. Tada će ono glasiti: što je bijelo? Ali pitanje na ovu rečenicu također može glasiti: kakvo je sve? Pročitaj sada treću rečenicu. Na nebu je oblak. Smisli pitanje koje počinje s riječi gdje. Gdje je oblak? Sada pokušaj smisliti pitanje koje počinje s riječi što. Što je na nebu? Pročitaj i posljednju rečenicu. Vani je tišina. Smisli pitanje koje počinje riječi što. Što je vani? Sada smisli pitanje koje počinje s riječi gdje. Gdje je tišina? Sada vidiš da za svaku rečenicu možemo smisliti više od jednog pitanja. Tako smo za sve ove rečenice mogli smisliti i pitanja koja počinju riječima je li. Na primjer, je li dijete na ledu? Je li sve bijelo? Je li oblak na nebu? Pokušaj i ti sada smisliti pitanje koje počinje riječima je li za rečenicu vani je tišina. Pitanje treba glasiti:
Je li vani tišina? Sada, kada smo uspješno smislili veliki broj pitanja na zadane rečenice, otvori svoju pisanku i za svaku rečenicu prepiši po jedno pitanje u nju. Kada završiš taj zadatak, gotov si ili gotova s današnjom lekcijom. Još jednom, bravo za tebe! Ja te pozdravljam do sljedećeg puta i želim ti ugodan boravak u školi i izvan nje. Doviđenja!